Sigurnosni pojasevi svake godine spase hiljade života. Međutim, jedna od njihovih mana je to što nisu prilagođeni djeci. Zato se za sigurnost djece u automobilu koriste posebni sigurnosni sistemi, odnosno autosjedalice o kojima govorimo danas. U svim razvijenim zemljama oblast koja reguliše upotrebu autosjedalica za djecu je koncizno definisana i do detalja jasna, jer samo pravilna upotreba autosjedalice doprinosi zaštiti djeteta. U našoj zemlji ova oblast je postala uređenija 2009. godine izmjenom Zakona o bezbjednosti u saobraćaju, u kojem između ostalog stoji da se na prednjem sjedištu automobila smije prevoziti dijete mlađe od 2 godine, ali u sjedalici postavljeno je u suprotnom smjeru od kretanja vozila i sa isključenim zračnim jastucima. Dijete mlađe od 5 godina se može voziti na zadnjoj klupi u odgovarajućoj autosjedalici, koja je na adekvatan način pričvršćena u 3 tačke vezivanja ili posebnim kopčama u vozilu. Dijete starije od 5, a mlađe od 12 godina je dozvoljeno voziti na zadnjem sjedištu samo na posebnom podmetaču prilagođenom njegovoj visini, koji omogućava upotrebu sigurnosnog pojasa. Iako je svijest o upotrebi autosjedalica u našoj zemlji na jako niskom nivou, i oni koji koriste ovaj sigurnosni sistem za svoje dijete često ga koriste na neispravan način. 90% autosjedalica koje dođu na naš pregled su nepravilno montirane. Pojasevi moraju biti ravni i ispravno montirani na onaj način na koji bi se u suštini vezao putnik. Dakle, da gornji dio pojasa prolazi kroz utor koji je zato namijenjen, donji dio treba da prelazi u onom dijelu gdje bi inače preko kukova prešao. Vrlo je važno, dakle, sjedalica da bude zategnuta i da dijete u sjedalici bude zategnuto. Većina roditelja koji nama dođu na pregled autosjedalica dođu sa autosjedalicama u kojima dijete sjedi, a pojasići od same autosjedalice u kojima je dijete vezano su negdje na pola ramena, na rukicama, na laktovima, zato što se roditelji boje da je dijete previše stegnuto. Dakle, dijete koje je vezano na takav način u automobilu faktički nije ni vezano. Ti pojasevi neće imati nikakvu ulogu. Naš Zakon o bezbjednosti saobraćaja djecu klasifikuje po godinama, iako se autosjedalice prilagođavaju tjelesnoj težini djeteta, pa se i na taj način dijele. Imamo, dakle, osnovne grupe, to je novorođenačka od nula, odnosno od prvog dana rođenja, odnosno 0 kg do 13 kg, odnosno to je 0+, odnosno 0 koja je od 0 kg do 10 kg, s tim što se danas na tržištu sve manje može pronaći tih koje su namijenjene za 10 kg. Poslije te grupe dolazi grupa 1 koja je namijenjena za djecu od 9 do 18 kg, nakon nje dolazi grupa 2 koja je namijenjena za djecu od 15 do 22 kg i na kraju dolazi treća grupa, odnosno grupa broj 3, namijenjena za djecu od 22 kg do 36 kg. Pored ispravno postavljene i adekvatne autosjedalice, bitno je to da se pridržava krajnje težinske granice. Što znači, ukoliko je sjedalica do 18 kg, dijete u narednu grupu treba prebaciti tek kada napuni tih 18 kg. Koliko je bitna upotreba autosjedalica, najbolje ilustruje podatak da automobilski proizvođači danas u svaki automobil ugrađuju ISOFIX sistem za pričvršćivanje sjedalice. U našoj zemlji, nažalost, svijest o autosjedalicama još uvijek nije na visokom nivou, iako je situacija bolja nego prethodnih godina. Puno više djece možete vidjeti u autosjedalicama nego u rukama majki. Nažalost, taj postotak je još uvijek mnogo, mnogo niži nego što bi trebalo da bude. Dakle, idealna situacija bi bilo da se taj postotak kreće oko nekih 100, odnosno 90% djece u autosjedalicama. Ali mi smo zaista uvjereni da dosadašnjom tendencijom da ćemo mi za nekih možda 2 do 3 godine već imati i tu adekvatnu brojku. I za kraj znajte da samo ukoliko koristite odgovarajuću i na ispravan način pričvršćenu autosjedalicu, u potpunosti doprinosite sigurnosti vaše djece. Ukoliko ipak ne želite vezati vaše dijete, odnosno koristiti autosjedalicu, znajte da pored toga što vas to čini neodgovornim roditeljem, možete i zakonski odgovarati.